smo se složili. Komisija je imala dosta težak zadatak. Sve zaprege su prekrasne, dale su se truda. I krenit ćemo sa izborom i proglašenjem komisije kao prva najrespivanija zaprega. Antun Đurinac. Nagradu će uručiti pročelnik za poljoprivredu i gospodarstvo Brodsko-posavske županije Željko Burazović. Čestitke za Antuna. Evo samo malo. Evo, nagradu za najraspjevaniju zapregu uručuje pročelnik za poljoprivredu i gospodarstvo Brodsko-posavske županije gospodin Željko Borazović. Čestitke Antunu. Najatraktivnija zaprega Lorena Medvidović. Nagradu će uručiti načelnik općine Orijovac gospodin Antun Pavetić. Čestitke za Lorenu i njezinu zapregu. Lorena je inače državni prva za u juniorskoj konkurenciji kategorija jednoprega i dvoprega za 2023. godinu. Jedan pljesak je za osvojeno prvenstvo Republike Hrvatske. Najizvornija zaprega gospodin Matej Belo. Nagradu uručuje predsjednik općinskog vijeća općine Orijovac gospodin Matija Jošić. Čestitke za Mateja. I imamo nagradu za najuparenija zaprega, to je zaprega našeg gosta i županje Tomislav Đura Horšulić, špic namela Dovna. Nagradu dodjeluje pročelnik za poljoprivredno gospodarstvo Brodsko-posavska županija gospodin Željko Burazović. Gledo. I idemo sada za nagrade izbor publike. Treća zaprega je zaprega gospodina Filipa Marinčića. Nagradu će uručiti predsjednik općinskog vijeća općine Orijovac gospodin Matija Jošić. Izbor publike. Drugoplasirani zaprega Ivana Maroševića. Nagradu će uručiti načelnik općine Orijovac gospodin Antun Pavetić.
kojim će pomoći. Finalno se zapreda po izbor publike zapreda gospodina Dragana Žigića, a nagradu će uručiti pročelnik za poljoprivredu i gospodarstvo Brodsko-posavske županije gospodin Željko Durazović. Čestitke za Dragana i njegovu posadu. Drugo mjesto po ocjeni komisije zaprega Vedrana Mirkovića. Načelnik, nagradu uručuje načelnik općine Orijovac, gospodin Anton Pavetić. Čestitke za Vedrana i njegovu posadu. I najljepša zaprega po ocjeni prosudbene komisije je zaprega Tomice Ergotića. Nagradu uručuje pročelnik za poljoprivredu i gospodarstvo Brodsko-posavske županije gospodin Željko Borazović. Zahvaljujemo. Najljepši jahač Matej Lucić. Nagradu uručuje načelnik općine Orijovac gospodin Anton Pavetić. Thank you.
Najmlađi vozač Franjo Đambić nagradu će uručiti predsjednik općinskog vijeća općine Orijovac, gospodin Matija Jošić. Čestitke za Franju i njegovu posadu. Imamo najstariji vozač, gospodin Nikica Kajzer. Nagradu će uručiti pročelnik za poljoprivredu i gospodarstvo Brodsko-posavske županije Željko Burazović. Čestitke za gospodina Kajzera. Sad bih zamolio da u parkuru ostaju svi nagrađeni kako bi napravili jedan počasni krug, glazbeni stol da poprati. Ostali, molim vas da napustite prostor i zahvaljujemo se svima. Zajahače molimo da krene Tomica Ergotić, pa Vedran Mirković, Ivan Lucić, Dragan Žigić, Ivan Marošević, Filip Marinčić, Tomislav Đura Oršolić. Tomica Ergotić, Vedran Mirković, Ivan Lucić, Dragan Žigić, Ivan Marošević. Molit ćemo vas napraviti ćete svih dva kruga. Filip Marinčić. Tomislav Đura Oršolić. Matej Belov. Lorena Medinović. Još jednom čestitke nagrađenima, a i svima koji su bili dio ove prekrasne povorke. Thank you.
Zahvaljujemo se i molimo da polako napustite teren kako bi ga mogli pripremiti za ova sportska današnja događanja. Danas ćemo vidjeti dvije utakmice zaprežne, jedna utakmica preciznosti, utakmicu brzine i tehničko jahanje i fijatiri.